Bu kadar yapma şimdi bir türlü. Bana mutlaka baş yavaş şey, tabi şey, var bir şey, Danas su sunio bližamo dan općine s kojom se začkamo Osnovačka županija ostvaruje prilično suradnju. Pa tako zajednički surađujemo na projektu energetske obnove za posebno škole Sunja u vrijednosti od 3,9 milijuna kuna, od čega su bespovratna sredstva 2,3 milijuna kuna. Začkamo Osnovačka županija sufinancira skelski prijelaz na prelazima u Lipovce Kosovskoj i Kratečku. Sisačko-moslovačka županija također sufinancira javni linijski prijevoz na liniji Sisak, Sunja, Hrvatska Dubica, Hrvatska Dubica, Sunja, Sisak. Zajednički sa općinom Sunja realizirat ćemo projekt skloništa za životinje u Crkvenom Boku na nekretninama koje su u vlasništvu Sisačko-moslovačke županije. Sisačko-moslovačka županija također podupire rad udruga s područja općine Sunja, pogotovo udrugu koja se bavi pitanjima i problematikom hrvatskih branitelja, zatim udrugom koja promovira kulturnu baštinu i tradiciju općine Sunja. Koristimo ovu prigodu da čestitamo svim Sunjankama i Sunjanima blagdan Svete Marije Magdalene i dan općine Sunja. Ovaj put niste htjeli ovoga ništa o braniteljima, ni obrani Sunje, ni o teškim ratnim stradavanjima. Vjerovatno ćete biti 27. ovdje, nadam. I ako me stvarno nešto izvanredno ne spriječi, nazvati ću o proslavi Dana hrvatskih branitelja Sunje, jer svi znamo što je Sunja propatila u Domovinskom ratu. Svi znamo da je Sunja mali Vukovar i da još danas se sjećamo onog što je pisao Sven Lasto u ime Sunjana, dakle, piše Sunja Vukovaru. A to ćemo sve ponoviti na Danu hrvatskih branitelja. Govorit ćemo o hrvatskim herojima, o domoljubima koji su stvarali domovinu ovdje u Sunji. Dobro, hvala vam. Hvala vam.